Dosta pričamo o svim aspektima koronavirusa. Djeca nisu baš fizički aktivna, posebno u onom periodu nisu bila kada je sve bilo zatvoreno. Sada pokušavaju i oni da se vrate u normalu, a u priči Lidije Janković evo i po nekog recepta kako da se što više bave fizičkom aktivnošću. Vanredni uslovi u kojima živimo posljednjih mjeseci posebno utiču na djecu koja preživljavaju svaku našu brigu, strah, traumu, a da mi toga nismo ni svjesni jer nam djeca često ništa ne govore. Djeca su kao i svi odrasli prilično isprpadani od ove situacije. Mislim da odrasli prenose najviše strese i traume djeci, što bi svakako trebalo izbjeći i potruditi se da oni što bezbolnije i lakše prevaziđu ove krizne momente. Smatram da je igra neophodna za djecu i najviše im nedostaje. Imamo toliko lipih predjela za šetnju, za vožnju bicikla, trčanje, plivanje i štete to ne iskoristiti. Svakako nije baš na meni da dajem najbolje predloge, postoje stručnjaci i treba vidjeti i jednostavno umrežiti se kako bismo što bolje dali najbolji i najkvalitetniji savjet u saradnji sa stručnim i kompetentnim ljudima iz svoje oblasti, znači iz medicine. Moramo da budemo kreativni, imamo veliki izbor sportova i igara koje nam to dozvoljavaju. Naprimjer, tenis je jako lip sport koji u ovom slučaju ima lipu distancu, također stoni tenis koji također održava jednu jako pristojnu distancu cijelo vrijeme. Profesor fizičke kulture Velimir Vlahović nam je pokazao neke zanimljive vježbe koje se na malom prostoru mogu uraditi. Ovoga puta vidjet ćete vježbe za koje je obavezna asistencija stručnog lica, a sljedećeg puta pokazat ćemo vam kako u kućnim uslovima djeca sama mogu organizovati vježbe. Kad radite komut naprijed sa djecom, jako je bitno da vodite računa da to ne bude ishitreno, da oni krenu sami da rade, pogotovo u početku, jer svi znaju. Zato sastave stopala, kontrolišite njihove noge ovdje rukom bližom, lagano se spuste ruke dolje, spakujete ih u lopticu i okret. Kad ustaju, šta je jako bitno? Da ustaju sa sastavljenim stopama, ne žurijana, idemo lagano, komut, hop, i to je to. Zašto? Boris se sjedni ovdje, sjedni tu. Ne, okreni se ka njima. Hopa! Tako. Ispružiš noge. Ako su noge ovako, niste u mogućnosti da ustanete. Ako su noge blizu kukovima, ovdje, vrlo lako ustaje gore. Zato je to pozicija za ustajanje iz komuta naprijed, ruke gore, idemo lagano, spustimo se, hop, i tu gore. Ajmo još jedno. Kad radite običan komut nazad, vježba, najprije sjednete na pod, tako je, i naučite kako se postavljaju ruke, legneš tulanči, lagano, koljena su spojena, idemo lagano, kukove prebacamo preko glave. Kad dođe tijelo u momentu preko glave, jako je bitno da ruke odrade jak trzaj kako ne biste opterećivali vrat za taj dio vježbe. Kad rade zvijezdu, lijeva i desna strana i o tome se treba voditi računa. Kad neko zna zvijezdu, nije problem, uradi zvijezdu. Ali, kako je sačuvati da se ne povridi kad izvodi zvijezdu? Jako bitna stvar. Ponovi milice. Trebamo stati blizu nje, da praktično uskoči u moje ruke. Znači, nju moram da čuvam s ove strane, kako bih joj bio iza leđa. Velimir nam je pokazao i preskakanje preko kozlića uz pomoć odskočne daske. Naravno, sve ove vježbe rade se uz asistenciju stručnog lica. S obzirom da mnogi vuku traumu iz djetinjstva od preskakanja kozlića, htio bih da iskoristim ovu priliku da vam pokažem da to nije strašno. Naravno, nemojte to kući da vježbate na fotelji ili ugovornoj garnituri, ali već u školi bit će vam mnogo interesantnije da probate s vašim nastavnikom. Najprije, jako je bitno da se podesi kozlić, odskočna daska i sunđer za doskok i idemo vježbu po vježbu, korak po korak. Ruke su paralelne, radit ćemo preskok izgračke. Najprije skok, tako je, nastavi, samo skakući uvis. Najprije je jako bitno da se djeca opuste, da steknu povjerenje u nastavnika koji ih čuva i vidite, lagano skokovi, kukovi što visočije i prva vježba je
gotova, odlično. Asistencija nastavnika je da je ruka bliže učeniku dolje iznad zgloba šake, druga ruka ovdje. Idemo, nastavi da skačeš. Nakon toga, idući korak je da skočiš koljenima na dasku. Hop, tu. Vrati se, tako je. Idemo, ponovi. 1, 2, 3, hop, odlično. U ovom položaju je učenik jako siguran i bezbjedan, nagni se naprijed i jednostavno jako dobar kontrolom siđi. Naravno, često su dva nastavnika ili još jedan učenik kao asistent ovdje. Idemo, nastavi da skakućeš i skoči stopalima ovdje. 1, 2, 3. Ustaneš, skoči lagano dolje. Bravo. To bi bilo to za danas.